Вера наших предков славны, у Боги вечном просиявши. Вера вечна, вера славна, вера наша православна. Crkveno-narodna skupština, sabrana u ime Božije, a za odbranu naših svetinja, naših duhovnih i prosvjetnih univerziteta, naših nebeskih tapija, po kojima smo prepoznati i upisani u svjesne, kulturne, civilizovane i krštene narode svijeta, pomaže vam Bog svima. Evo nas, draga braćo i sestre, poštovana gospodo hrišćanska, na početku jednoga velikoga, blagoslovenoga i duše korisnoga perioda u životu naše crkve, na početku svetog, časnog vaskršnjeg posta. Ovo naše veliko, svenarodno i svecrkveno putovanje će trajati ne jedan dan, ne nedjelju dana, nego čitavih sedam nedjelja. Za ovo putovanje se valja i revnosno pripremiti, kako i priliči pravoslavnim hrišćanima. Kao narod Boži i crkva Hristova, mi se nalazimo, dakle, pred ovim za sve nas velikim putovanjem za Carstvo Nebesko, a taj naš bogougodni put se zove Veliki časni ili Vaskršnji post. Zato sveto evanđelje, knjiga vječnoga i besmrtnoga života, za nas sve spasonosna nauka nam govori kako treba postiti. Ne postiti radi slave ljudi, da nas ljudi vide kako postimo, da nas hvale, nego da naš Otac Nebeski koji vidi tajno, da nam On uzvrati i plati javno. Kada dođe taj sudnji dan, kada dođemo na sud Boži. Isto tako, ovaj sveti post, braćo i sestre, makoliko ga mi držali i uzdržavali se od hrane i od jela nekoga, od masnih jela, ako ne budemo držali i ostale zapovijesti Božije, ako se ne budemo čuvali i od svakoga grijeha,
onda ovaj post neće nam mnogo koristiti. Zato i kaže Sveta crkva da i pored posta treba i opraštanje. Jedni drugima da oprostimo, ko je nekome zgriješio, nečim ga uvrijedio, nečim ga povrijedio kao čovjek čovjeka, a to i svaki dan govorimo u molitvi gospodnjoj, oče našu, i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Ko su ti naši dužnici? Oni koji su nas nečim uvrijedili, a mi smo dužnici Božji, jer smo mi Boga grijesima svojim najviše uvrijedili. Dakle, mi se molimo da Bog nama oprosti grijehe naše, onako kao što mi opraštamo braći svojoj, bližnjima svojima, njihove grijehe prema nama i njihove uvrede, njihove sitne zlobe i pakosti, ali isto to znači ako mi ne opraštamo njima da ni Bog neće oprostiti nama. Zato je potrebno da uz post ide i opraštanje, da idu dijela milosrđa, da idu sva dobra dijela koje čovjek treba da čini u životu svome, jer vjera bez dobrih dijela je mrtva vjera, kaže sveti apostol. Danas, pored toga što se posjećamo na sveti časni post i kako ga treba postiti i kako se treba moliti Bogu, treba se ispovjediti ovome postu grijehe svoje pred sveštenikom, da ispovjedimo, da se pripremimo postom i molitvom za svetu tajnu pričešća, jer upravo čovjek koji se ne pričešćuje, koji se ne sjedinjuje sa Gospodom, onda nema života u sebi. Jer Gospod je rekao, koji jede tijelo moje i pije krv moju, ima život u sebi. A koji ne pije i ne jede, onda nema života u sebi. Makoliko mi izgledali živi, zdravi, napredni, ako se ne držimo zakona Božijega i ne pristupamo svetoj tajni pričešća onako kako je crkva odredila, onda nema života u nama, nema vječnoga i besmrtnoga života u nama. Noćašnja litija, prva od početka časnog posta, perioda našeg intenzivnog sretanja čovjeka i bogočovjeka. Vjera u Boga je istovremeno i duhovno uzrastanje ljudske ličnosti u mjeru rasta Hristovoga. Zato ulicama Crne Gore šetaju Božji narod, bogougodnici, kojima Gospod svaku uslišuje, a nebo im ne prima grijeha, kako kaže veliki pjesnik. Na litijama u Nikšiću sabira nas duhovno i počivši patrijar Pavle, narod umatičen u njegovim zlatoustim riječima, budimo ljudi i sabrani u neizrecivoj ljepoti njegovog svetačkog lika. Svih ovih večeri, ovim vašim velikim, masovnim, a nadasve mirnim i dostojanstvenim saborovanjem u odbrani svojih svetinja i vjere pravoslavnoj, vi ste, draga braćo i sestre, na dijelu potvrdili i posvjedočili da ste vjerni sinovi i kćeri svoje svete saborne apostolske svetosavske crkve i da istu volite i poštujete i istinski doživljavate kao svoju duhovnu majku koja vas je duhovno rodila i othranila, budući duboko svjesni one čuvene svetootačke maksime koja glasi: kome crkva nije mati, tome ni Bog nije otac. Tu vjeru u jednu svetu sabornu i apostolsku crkvu vi ispovjedate u ovim krsno-vaskrsnim hodovima, čitajući simbol vjere, naše pravoslavno vjeroispovjedanje i molitvu Gospodnju, oče naš, koju je sam Gospod Isus Hristos predao svojim svetim učenicima i apostolima i zapovjedio da se sa istom mole. Valja znati da u posljednja više od dva mjeseca saborujemo i sa počivšim našim precima koji su život
i viteško pregnuće uvezali u dva svetosavska principa, krš časni i sloboda zlatna. Svaku ovu našu litijsku šetnju blagosilja i veliki arhijerej i ugodnik Boži sveti Vasilije Ostroški čudotvorac, slava mu i milost, i sjelitelj duša naših i domaćin ovog divnog slobodarskog grada Nikšića. Crna Gora, naša ovozemaljska otadžbina, je sveta riznica velikih pravoslavnih svetinja. Zato da je pravde, zvali bi je Svetom Gorom. Samo u Cetinskom manastiru nalaze se svete i netruležne mošti Svetog Petra Cetinskog čudotvorca i državotvorca. U manastiru je pohranjena i čestica časnog i životvornog krsta gospodnje i ruka svetog slavnog proroka, preteče i krstelja Jovana, koja je krstila Sina Božijeg i čitavo zemaljsko vrijeme. U Crnoj Gori su pohranjene i mošti arhijepiskopa srpskog Arsenija Sremca, prvog svetosavca i izabranika svetog Save i mnogih drugih svetitelja koji sjaje kao zvjezdano nebo u carstvu Hristovome. Zato nema velikih narodnih pokreta bez Božijeg i svetačkog nadahnuća. Zato smo ovdje i bit ćemo na ovim bogougodnim litijama sve dok se ne povuče ovaj bogoborački zakon. Naši vlastodršci tvrde da se zakon o slobodi vjeroispovijesti donosi u ime države Crne Gore zbog državnih potreba. Međutim, politička teorija potvrđuje da su građani država, a ne institucije. Istinsku prvo stvorenu državu Crnu Goru stvorila je niko drugi no mitropolija Crnogorsko-Primorska i prvi državotvorac sveti Petar Cetinski čudotvorac. Oni su kvasa crnogorske istorije i države. Na litijama svakog molitvenog dana šeta s razlogom polovina stanovnika Crne Gore. Takav slobodarski pokret nije zabilježen u njenoj istoriji. Nevjerovatno, slobodarski pokret vjerujućeg naroda osporavaju oni koji za sebe tvrde da su ateisti i da nema Boga. Bože im oprosti, ako ga nema, zašto mu ime pominju? Da su kojim slučajem čitali dijela Fjodora Mihajlovića Dostojevskog, koji je nedvosmisleno poručio, uvijek ću ići za Bogom, a ne njihovim istinama. Jedino sloboda narod ljubi istinu i pravdu, a oni koji vladaju i donose zakone, rukovode se samo razlogom vlasti. A mudri istinski zakonodavac zvani Solon ustvrdio je da je nezasitost majka nadmenosti. Jasno je svima da iza spornog zakona o otimanju svetinja, crkava i njene imovine ne stoje državni razlozi, jer je i po svjetovnim zakonima crkva odvojena od države. Na litijama branimo dostojanstvo čovjeka pred Bogom i dostojanstvo naše prema našim časnim precima, tradiciji, nespornom identitetu istinskoj Crnoj Gori.
sve ove naše crkveno-narodne litije imaju krsno-vaskrsni karakter i odišu dušom naroda i ovim istinama, da tama laži prolazi, a da svjetlost Božije istine svjetli i dolazi. Da tama nepravde prolazi, a da svjetlost Božije pravde svjetli i dolazi. Da tama demonske zlobe i ljudske pakosti prolazi, a da svjetlost Božije dobrote i milosti Božije svjetli i dolazi. Da tama bezbožstva i bogoborstva prolazi, a da svjetlost Božije vjere, tvrde vjere svjetli i dolazi. Da tama oholosti prolazi, a da svjetlost hrišćanske smjernosti svjetli i dolazi. Da tama ljudske sebičnosti prolazi, a da svjetlost Božijeg čovjekoljublja svjetli i dolazi. Da tama tiranije i straha i robovanja istome prolazi, a da svjetlost slobode svjetli i dolazi. Da tama razrata prolazi, a da svjetlost čednosti svjetli i dolazi. Da tama bogomržnje i bratomržnje i nevjerstva prolazi, a da svjetlost bogoljublja, čovjekoljublja i prijateljstva svjetli i dolazi. Tako se svi vi, draga braćo i sestre, učesnici ovih svetih litija, upisujete u knjigu vječnosti, u ljetopis opširni carstva Hristovoga. Iako Bog da, na kapi raja, kad se sretnemo sa svojim gospodom i njegovim ugodnicima i sa svojim časnim precima, da budemo od istih prepoznati po tome što će na našim srcima biti ispisane ove znamenite riječi koje glase: ne damo svetinje! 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 Ne damo! U ove dane časnog posta molimo se i za one koji nijesu s nama u ovim litijama, da se urazume i dozovu, da se vrate svojoj crkvi i svojim precima, da se i oni umatiče u riječi počinše patrijarha Pavla: budimo ljudi, živjeti na mnogaja i blagaja ljeta, Bog vas blagoslovio i svakim vječnom prasijavši. Vjera vječna, vjera slavna, славный.